Na četvrtom košarkaškom mastersu veterana nastupit će 45 momčadi, odnosno ekipa veteranki i veterana u 7 kategorija. Muškarci od 35 plus do 55 plus te žene 35 plus i 45. Utakmice će se igrati po FIBA-inim pravilima, a četvrtina će trajati 8 minuta. Posebno zadovoljstvo nam je raditi ovakve turnire iz razloga što oni nisu isključivo sportski događaj, već su od velike važnosti za razvoj sportskog turizma grada Zadra i Zadarske županije. Biće tu raznih velikih imena, najavljuje organizator i tvrdi da u kategoriji plus 35 ima momčadi koje bi i danas bez problema mogle igrati važnu rolu u profesionalnoj košarci. Pozivamo sve gledatelje da dođu ova tri dana na Višnjik, pogledati te stare zvijezde, stare igrače koje eto još imaju nešto pokazati dan danas na košarkaškom terenu. Uz košarkaško natjecanje u subotu u 11 sati organizatori će na Zadarskom forumu predstaviti nacionalni projekt obnove košarkaških igrališta Koš za koš. Veterani iz 8 država zaigrat će košarku sa Zadranima, a uz zabavno sportsko druženje Turistička zajednica grada Zadra te Outdoor Festival predstavit će ukupnu turističku ponudu za nadolazeću sezonu. Inače, 80-godišnji Pino Đerđa ipak neće nastupiti jer je ozlijedio leđa.